Čeviluk donosi kreativne misli, modern dizajn i umjetnička djela kao proizvod sinergije duša. Iskreno vjerujući u duh i stil kao izraze stava, kreatori Čeviluka pružaju uvid u svijet globalne mode. Estetika je naša haljina, a cipele ulaznica za svemir. Ako vam je udobno, to je zbog šarma i iskrenosti sna, stvarnosti. Zato skinite svoju jaknu, okačite Čeviluk i uživajte. Stoji na sajtu istoimenog naziva Čeviluk. Vladana Vučinić, nekada jedna od najvećih zvijezda naše muzičke scene, sada se nalazi u novoj umjetničkoj dimenziji. Mali crnogorski online nedjeljnik koji se bavi modom i umjetnošću. Mnogi me pitaju je li portal, nije portal zbog toga što portal izbacuje dnevno nekoliko stotina informacija, mi izbacujemo jednu do dvije, znači neki nedjeljnik magazin. I kako sam se našla? Našla sam se tako što oduvijek volim modu i spojila sam se sa mojom sada dragom koleginicom, kreativnom direktorkom Čeviluka Janom Radonjić i došli smo do ideje da bismo sve svoje neke naše kreativne misli mogle da pretočimo u tako neki projekat. Vladana ističe da je njihov online nedjeljnik mnogo ozbiljniji od bloga, koji je svakako kao forma sastavni dio njihovog internet izdanja. S obzirom da volim modu, da volim da uklapam detalje i tako to, onda mi je došlo do ideje da napravim neki svoj blog, ali blog je po meni bio nešto što nije toliko bilo ozbiljno i onda sam to htjela da pretvorim u nešto ozbiljnije, znači u okviru nekog magazina da imam svoj jedan blog i taj blog je osnova Čeviluka i zove se Viluk i izlazi dva put mjesečno. Zanimljivo, odluka da Vladana postane zaštitno lice sopstvenog projekta urodilo je plodom. Ona je dugo godina dio domaće javne scene i svakako sve zadatke Čeviluka intimnije doživljava nego što bi to bio slučaj sa nekim koga prosto unajme za taj posao. To sam naravno uradila da bih iskoristila negdje svoju prepoznatljivost na našoj medijskoj sceni iz moje prošlosti ili muzičke. Ovo malo modno čudo već broji preko 22.000 jedinstvenih posjeta, što je nevjerovatno s obzirom na to da je pokrenut prije tek nekoliko nedjelja. Moram pomenuti sve svoje saradnike, Eli, Snežana Grba, šminkerka, Sandra, Aleksandra Jović, fotograf Igor Mili za sada. I imamo Leilu koja je Crnogorka, koja radi street style u Londonu, koja ima znači kod nas jednom nedjeljno rubriku šalje nam fotografije sa londonskih ulica. Za sada je to neka mala ekipa i nadam se da će se sve više i više širiti. Mnogo sam sretna što nakon mjesec dana ove nedjelje, će biti mjesec dana od kada sam ga lansirala, ima već 22.000 jedinstvenih posjeta, što je odlično za početak i uopšte za neki nedjeljnik koji se bavi nekom uskom sferom, u ovom slučaju modom, i sretna sam što kada god sam znači kretala u realizaciju ovog mog bloga u okviru Čeviluka, svakog koga sam kontaktirala iz ovog našeg modnog svijeta, svi su bili veoma otvoreni i raspoloženi da sarađuju. Posljednja aktuelnost organizacije Sea Dance Festivala, dolazak Rošin Marfi, natjerala je Vladanu da ove nedjelje napiše specijalnu priču o ovoj divi koja će nastupiti na dan njenog rođenja. Na Čeviluku imamo jednom nedjeljno priču kao stav urednika. Ove nedjelje ide moja priča, jedna nedjelja ide Janina i ove nedjelje će biti posvećena Rošin Marfi. Ja pripremam priču o njoj, a vjerojatno će neki editorijal moj biti posvećen njoj, naime inspirisan njom. A što se tiče muzike, ja sam mnogo, mnogo zauzeta i na privatnom planu. Nisam stala sa muzikom, to me svi pitaju. Ali voljela bih da nađem, još uvijek nisam našla neku odgovarajuću ekipu s kojom bih radila neke male akustične live verzije, to bih voljela. Cijeloj ekipi želimo puno sreće. Ako se nastavi trend posjeta kao prethodnih nedjelja, Čeviluk će mnogim modnim internet magazinima biti ozbiljna konkurencija.